Još jedan divan dan započeo je mirisom ljeta u zraku. Iako kalendarski još nije stiglo, priroda kao da nas uvjerava u suprotno. Nakon uobičajenih jutarnjih rutina i obaveza, odlučili smo jedan dio dana provesti kod moje mame, u mom rodnom mjestu. Mjestu koje za mene ima posebnu čar. Putovanje prema kraju iz kojeg potječem uvijek budi najljepše uspomene. Ovog puta nismo mogli odoljeti pa smo putem stali i kupili nekoliko ukrasnih sadnica drveća za naš vrt. Uvijek nas veseli ideja da oplemenimo svoj životni prostor nečim zelenim, živim i trajnim. Nek poklone. Je, u paketu nek Nek poklone. bacne. Sve da ode. Kad Sve će nisam skakat. bila Boga, na koji. Dok su mirisi roštilja obećavali pravi domaći obrok, mi smo odlučili iskoristiti vrijeme na najbolji način. Armin i ja primili smo se kosidbe. Posao koji zahtijeva trud, ali ostavlja osjećaj zadovoljstva. Opa. Istovremeno, moja mlađa sestra Džermina je napravila nekoliko divnih snimaka nas, ali i svog životinjskog carstva, koje s ponosom njeguje i za koje mnogi od vas znaju preko njenih vlogova.
Kao što znaju svi koji se bave snimanjem, nije lako istovremeno raditi i hvatati dobre kadrove. Ipak trud se isplati. Ja sam uspjela napraviti nekoliko snimaka dronom. Let iznad mog rodnog kraja uvijek me ispuni posebnim osjećajem. Vidjeti mjesta gdje sam odrasla iz ptičje perspektive ostavlja bez daha. Mama je također obavljala svoj dio snimanja dok je pripremala obrok za sve nas. Miris pokošene trave širio se dvorištem i podsjećao na djetinjstvo i bezbrižne ljetne dane. Nakon kratke pauze nastavili smo kositbu u drugom dijelu dvorišta dok je sunce lagano prelazilo prema zapadu.
Obrok koji je mama pripremila bio je ukusan i pun onog domaćeg okusa koji se ne može nadomjestiti ničim drugim. Gledaj. Na stolu da se smota. Sjeli smo za stol pored stare trgovine gdje se nekada ne tako davno, ili mi se samo čini, obavljala prodaja CD-ova i DVD-ova sa narodnom izvornom muzikom koja se snimala u studiju mog oca, okruženi mirisima maminog predivnog vrta. Samo Dan se polako privodio kraju, a sunčeve zrake sve su nježnije dodirivale vrt. Iskoristili smo taj spokojan trenutak za malo odmora. Džermina je kao i svake večeri obišla svoje životinje i nahranila ih prije nego što padne noć. Sve je mirisalo na spokoj, na život ispunjen jednostavnim, ali važnim stvarima. Po povratku kući, zadatak nas je još čekao, pregledati vrt i provjeriti ima li puževa, jer znamo koliko brzo mogu uništiti trud uložen u biljke. Na svu sreću nije ih bilo mnogo, pa smo ih pažljivo uklonili. Sljedeći dan, nakon što smo završili sa svakodnevnim obavezama i odmoru koji ima svako na svoj način, pristupili smo radu u našem dvorištu.
Došlo je vrijeme da posadimo na ukrasna drveća koja smo dan ranije kupili. S pažnjom i veseljem birali smo i mjesto, svjesni da sadimo nešto što će rasti i trajati, nadamo se, godinama. Cvjetnjak je također tražio malo pažnje. Uklonila sam korov, suhe dijelove cvijeća i dala prostora novom životu da se razvije. Mislim da je druga nego evo. Vidi. Tako su korak po korak naši dani ispunjeni radom, prirodom i porodicom dobili još jednu lijepu priču, onu koju ćemo rado prepričavati i pamtiti.